eura večer u Otvorenom, 124 milijarde kuna. Toliko je procijenjena šteta od potresa u Zagrebu i na Banovini. Nakon godinu dana u Zagrebu obnova još uvijek nije počela. Na čekanju je 5 milijardi kuna iz Fonda solidarnosti EU uplaćenih Hrvatskoj još u prosincu. Hoće li se uspjeti iskoristiti do zadanoga roka do lipnja iduće godine? Kad će krenuti gradnja u Zagrebu i koliko će Banovina čekati na početak obnove? Naši gosti večeras. Darko Horvat, ministar graditeljstva. Dobro večer. Branka Bakšić-Mitić, zamjenica gradonačelnika Gline. Dobro večer. Željko Turk, gradonačelnik Zaprešića. Dobro večer. Ivica Lovrić, pročelnik u Gradskoj upravi Zagreba. Dobro večer. Darinko Dumbović, gradonačelnik Petrinje. Dobro večer. U emisiju smo pozvali i gradonačelnicu Siska, Kristinu Ikić-Baniček, no nije prihvatila naš poziv. Uvodni prilog pripremila je Nataša Ban. Danas, 79. dan od potresa na Banovini, napokon je utvrđena nastala šteta. Riječ je o izravnoj šteti od 5,5 milijardi eura. Na temelju tog iznosa, Hrvatska će zatražiti da joj se iz Europskog fonda solidarnosti dodijeli najmanje 319 milijuna eura. Hitne mjere za koje se mogu koristiti upravo ova sredstva su vraćanje u ispravno radno stanje infrastrukture, pogona u energetskom sektoru, područja vodoopskrbe, upravljanje otpadnim vodama, telekomunikacija, prijevoza, zdravlja, obrazovanja, ali i pružanje privremenog smještaja, osiguravanje preventivne infrastrukture ili čišćenje područja. Siguran sam da ćemo, kao što je to bilo i sa prvim štetama od potresa, i ovaj put dobiti snažnu potporu iz ovoga Europskog fonda. Dok se čeka obnova, nastavlja se rušenje. Zaprimili smo za uklanjanje u evidenciji 541 objekt. Dakle, tu govorimo o onim objektima koji zbog svog stupnja oštećenja prijete sigurnosti ljudima. Isto tako, zaprimili smo 5458 zahtjeva za obnovu. Život mora ići dalje. U Petrinji obrtnici željno čekaju preseljenje u kontejnersko naselje na Sajmištu. Rekli su mi da ću dobiti prostor od dva kontejnera koja će se spojiti, biti će to, ja se nadam da će to biti ovoga ok. U poslovnoj zoni bit će banka, ljekarna, ugostiteljski objekti, odvjetnički uredi. U završnoj fazi je pregovarački postupak za nabavku 130 kontejnera poslovne namjene. Prema specifikaciji zanimanja koje smo odradili prije. Ovo je jedino moguće rješenje jer grad ne obiluje s nekim poslovnim prostorima gdje bi se i obrtnici i ostali poduzetnici mogli smjestiti. Iako su u potresu stradale i brojne škole, sve se više djece vraća na nastavu. Situacija se popravlja. Naravno, ako uzmete u obzir da smo sa početkom drugog polugodišta 18.1. imali na cijelom prostoru županije jednu školu koja je išla licem u lice, a sada ih već imamo 44 od 53 koje kompletno idu na face-to-face nastavu. U potresu koji je u ožujku pogodio Zagreb, oštećeni su brojni vrtići i škole. 96 zagrebačkih škola izgrađeno je prije 1970. Roditelji su u strahu. Oni čija djeca idu u školu Izidora Kršnjavoga pobunili su se, tražili detaljan uvid u projekt sanacije, istražne radove i proračun. Troškovnik sanacije nismo našli, niti smo našli projekt sanacije, niti nekakav grafički prikaz izvedenih radova. To je ono što smo naknadno zatražili da nam se dostavi. Problema sigurnosti zagrebačkih škola svjesni su i kandidati za gradonačelnika. Upravo na to, ispred osnovne škole Izidora Kršnjavog, upozorio je Joško Klisović. Građani imaju pravo znati u kojem je stanju škola i kako se misli škola obnoviti. Građani moraju biti dio tog procesa. Ono što ćemo tražiti je seizmički certifikat za sve škole i vrtiće u gradu Zagrebu. Da svi roditelji budu sigurni, da im struka garantira da su objekti u koji šalju svoju djecu sigurni. Iz stranke Fokus danas su dijelili zaštitne kacige građanima, a njihov je kandidat upozorio da u Zagrebu gotovo godinu dana od potresa nema obnove, te ustvrdio da su oni još ljetos upozoravali na nedostatke zakona o obnovi. Postavlja se pitanje, ako ti ljudi ne vide da je neki zakon loš, dok ih loše posljedice tog zakona doslovno ne lupe u nos, kako oni misle voditi grad Zagreb? A HDZ-ov kandidat najavljuje konkretnu pomoć. Da će grad Zagreb, nakon što mi naši sugrađani ukažu povjerenje da u sljedeće 4 godine vodim ovaj grad,
da ćemo preuzeti plaćanje kamata svim onima koji su najteže pogođeni u potresu. Civilne humanitarne organizacije danas su upozorile da u većini naselja na području pogođenom potresom još nije riješen problem distribucije pitke vode. Samo 90 od 453 naselja ima djelomičnu ili potpunu vodoopskrbu. Preostala 363 sela nisu ni spojena na vodoopskrbni sustav. Ljudi su i prije samog potresa koristili vodu iz bunara. No nakon potresa bunari su zamućeni, kvaliteta vode nije ispitana u svim naseljima i selima koje nema izgrađenu infrastrukturu. Vodovoda nema u Brestu Pokupskom. Potres je pomaknuo cijevi u bunaru Zdravka Kaurića. U njega curi površinska voda. Znali su da je u ovoj ulici gotovo sve jedan bunar je oštećen. Znači ili su ispunjeni muljem ili su ovakva oštećenja kao što ste vidjeli ovdje malo prije. Pa nismo dobili ni cisterne sa pitkom vodom. Ovih je dana potpisan ugovor između Hrvatskih voda i Petrinjske privrede. Brest Pokupski dobit će vodovod, ali tek do kraja godine. Ne bude li intervencije države, mještani će, kao i prošlih mjeseci, vodu morati kupovati ili je nositi s izvora. Koji će biti najveći problemi u obnovi razrušenih područja? Pitanja Facebook stranici Otvorenoga. Komentirajte dio komentara koji obično objavljamo kasnije u emisiji. Gospodine Horvat, naveli ste danas da ide zahtjev za Fond solidarnosti za obnovu Banovine. Očekujete nešto više od 2 milijarde kuna. Sad vidjeli smo u slučaju Zagreba trebalo je 9 mjeseci proći da dođe da taj novac. Je li to tako i u slučaju Banovine? Hoće li to onda biti negdje u rujnu ili kada se može očekivati priljev tih sredstava? Pa neke stvari koje sam imao prilike vidjeti u ovom uvodnom prilogu s njima se mogu složiti, neke bih i ja mogao demantirati ili recimo da ste meni dali priliku snimiti uvodni prilog, ja bih to napravio ipak malo drugačije. Zato se sada tu i kažete. Dakle, postoje stroga pravila ponašanja i u segmentu korištenja jedne metodologije koju priznaju Ujedinjeni narodi, koju priznaje Evropska komisija, koju priznaje Svjetska banka. Imate 12 tjedana da biste posao na terenu odradili. Mi smo angažirali za taj posao preko 150 stručnjaka. Formirano je 13 različitih povjerenstava na čelu kojih su bili državni tajnici resornih ministarstava. Uključeno je preko 100 ljudi ministarstava i Ministarstvo prostornog uređenja kao koordinator. Mi smo pred neki dan s tim poslom završili da bismo dobili u toj provedbi metodologije jednu vjerodostojnosti prema Europskoj komisiji. Angažirali smo stručnjake Svjetske banke, ali isto tako i neovisne stručnjake koji su taj posao radili i u Italiji i u nekim drugim krajevima u kojima su se potresi dogodili. Dakle, do sada je bila praksa ne samo u Italiji, ne samo u Turskoj, ne u nekim drugim krajevima gdje se potresi događali, u kojima su se takve aplikacije stvarale, da se izmjeri, izračuna negdje oko 30% onoga što je oštećeno, a 70% procijeni. Zašto smatramo da je ova aplikacija vrlo vjerodostojna i polažemo jedno pravo da kroz valorizaciju i pravdanje svih ovih stavki koje smo u obliku brojaka, odnosno koje će kolegica Tramišak u obliku brojaka kojima će popuniti zahtjev sutra poslati prema Briselu, ne očekujemo nikakve probleme jer smo mi upravo obrnuto. Mi smo gotovo 70% štete valorizirali na način da smo to izmjerili, da smo to obišli, da smo to provjerili, samo 30% procijenili. I da, štete su ogromne. Dakle, šteta koja je procijenjena, odnosno brojke koje su danas na stolu su negdje na razini 5,5 milijardi eura, odnosno 41 milijardu. Za Banovinu samo govorimo. Kada ona očekujete, kako sam rekla, da bi mogao doći taj novac iz Fonda solidarnosti? Dakle, 23.3. je rok do kad se ta aplikacija mora poslati prema Briselu. Ako sve bude u redu, ako ta vjerodostojnost je onakva kakvu tvrdim da je, mi bismo u sljedeća 3 mjeseca morali obraniti sve te brojke. Dakle, pojasniti komisiji koja su to obrazloženja temeljem kojih smatramo da sve ono što nismo uspjeli izmjeriti, a procjenjivali smo, smatramo vjerodostojnim. Dakle, očekujemo odluku komisije, nakon toga Vijeća Europe, odnosno parlamenta. Relativno
skoru uplatu avansa za koji smo kod podnošenja aplikacije, koji ćemo kod podnošenja aplikacije zatražiti i nadam se u sljedeća 3 do 4 mjeseca uplatu kompletnog iznosa. Ali taj ćemo period sad uz jedno iskustvo koje imamo nakon prve aplikacije, nakon potresa koji se dogodio u Zagrebu 22.3. iskoristiti da bismo ovu arhitekturu koja je isto tako strogo definirana i određena na kojoj komisija inzistira, ustrojili na način da mi u trenutku kada dobimo prvi avans, odnosno kada jedan dio tih sredstava bude uplaćen na pozicije državnog proračuna, budemo spremni za raspisivanje natječaja. Javni pozivi su zapravo već i krenuli, gospodine Lovriću. Infrastruktura, naravno, koja obuhvaća obrazovanje. Škole su svakako tu. Jesu li vam gotovi projekti? Koja škola bi mogla biti prva na redu? Jeste li spremni za povlačenje? Ja ću nešto reći o tome, ali dopustite mi prije da večeras u ovom, suđujem se reći, barem za Dinamovce, velikom danu i velikoj večeri, da čestitam prije svega igračima, treneru Dinama, ali isto tako svim Dinamovcima. Svi smo sretni pobijediti Tottenham sa 3:0 je zaista veliki uspjeh. I možda da i to, kako su oni izgarali na terenu, bude putokaz nama kako ćemo izgarati za obnovu i Zagreba i Banovine i svega onoga što je oštećeno. Kada su u pitanju javni objekti u gradu Zagrebu i zagrebačke škole, onda nije točno ono što je rečeno u prilogu da obnova nije počela. Obnova zagrebačkih odgojno-obrazovnih objekata, ali i drugih javnih objekata, kao što su domovi zdravlja, kao što su domovi umirovljenika, su počeli i mnogi su već završeni. Ne da imamo projekte, nego mi imamo završene objekte i ono što je bilo u nadležnosti gradske uprave, a to je obnova javnih objekata kojima je grad vlasnik ili su vlasnici ustanove kojima je grad osnivač, su dobrim dijelom i započeti i završeni. Spomenut ću samo kad su u pitanju škole i vrtiće, od 175 objekata oštećenih u prošlogodišnjem potresu u ožujku, da smo mi do 7. rujna obnovili 162. Do 7. rujna prošle godine. One koje su iseljene, ima ih onih koje su zaista da. Velike, kompletno su iseljene. Kako je plan? Ne, govorimo da smo obnovili kompletno i u njih su se vratila djeca do 7. rujna prošle godine 162 objekta. Ostalo je 13 onih najteže oštećenih koje obnavljamo u dvije faze. U većini, u svima njima su započete prve faze, a druge faze, recimo sutra ćemo otvoriti radove na drugoj fazi osnovne škole Miroslava Krleže. I za tih 13 smo ne izradili projektnu dokumentaciju, nego će od tih 13 7 biti završeno do 1. rujna ove godine, preostala 3 do 31. prosinca ove godine i onda nam ostaje još 3 do 31. kolovoza sljedeće godine. Prema tome, mi smo odmakli daleko i daj Bože da se u drugim segmentima odmaklo kao u obnovi javnih objekata kojima je vlasni grad Zagreb. Nažalost, u gradu Zagrebu gotovo da nije pokrenuta obnova stambenog fonda. Ali znamo da to da je to nešto drugo. Doći ćemo još do teme. Možete mi samo još odgovoriti vezano za ove. Vidjeli smo i vi ste ponijeli nekoliko prekršajnih prijava protiv određenih građana. Kažete da su to neistiniti navodi. Meni je jako žao što vi niste otišli recimo na gimnaziju Tituš Brezovački ili na Gornjogradsku gimnaziju ili na Miroslava Krležu pa da vidite što se radi i kako se obnavlja, nego ste napravili jedan lažni prilog. Zašto lažni? Pa zato što gospođa Kašalj cijelo vrijeme laže. Dobro. Iznosi neistine, širi i ona uznemiruje javnost i reći ću vam što se u stvari dogodilo. Dogodilo se da je negdje... Prilog nije lažan, to su istine te izjave. Ovo što je gospođa Kašalj rekla, to je sve lažno. Dobro. Znači, dogodilo se sljedeće, da u susret početku drugog polugodišta i ovim izborima koji su sad pred nama, da je platforma Možemo i stranka i Hrvatska narodna stranka, HNS, čiji je zagrebački predsjednik, državni tajnik u Ministarstvu graditeljstva, gospođa Kašalj je simpatizer i član. Oni su krenuli sa uznemiravanjem javnosti i potpisivanjem petica želeći izazvati da roditelji prvog dana 18. siječnja ne pošalju djecu u školu. I znate što se dogodilo? Da je 96% zagrebačke djece došlo u školu. Inače ih dolaze i manje zbog prehlada i sličnih stvari. Prema tome, pokušali su jednu političku akciju, nije uspjela. Žao mi je što ovu izjavu iz siječnja mjeseca vi reciklirate opet danas umjesto da ste zaista snimili stanje na zagrebačkim školama ili zagrebačkim vrtićima. Izjava postoji, gospođa stoji za njih, vi ste odgovorili. Ma ne, ja govorim samo ako želite objektivno informirati javnost, onda snimajte stvarno stanje. Snimamo isto tako stvarnu izjavu. Gospođo Bakšić, vidjeli smo danas situaciju u Glini na kojoj se tuže volonteri. Kažu, nema pitke vode, procjena je prema njihovom stajalištu oko 50.000 stanovnika. Nema priključka na odvodnju.
Kontejnersko naselje u Glini još uvijek nije gotovo, dio obiteljskih kuća još uvijek nema kontejnere. Kad to sve podvučemo, kako je stanje u Glini? Pa stanje nije dobro. Znači, preko 80 objekata kontejnera nije spojeno na sistem vode i odvodnje. Znači, tu nemamo infrastrukturu, mora se spajati odvodnja na septičke jame. Pošto se radi pretežno o staračkom stanovništvu, oni to ne mogu sami iskopati. Ja sam na jednom stožeru gdje je bio prisutan i ministar Medved, molila da li se može poslati bagere po selima da to izvrše. Međutim, ništa nije bilo od toga, nažalost. I dalje samo evo, u Majskim Poljanama imam, to je najviše stradao dio Gline, imam 28 kontejnera koji 79. dan nisu spojeni na vodu i na odvodnju. Znači, ti ljudi idu, da ne kažem, na WC u šumu. Znači, stanje je katastrofalno. Gospodine Horvat, hoće li se to riješiti i kad bi moglo? Tamo gdje postoji mogućnost i postoji infrastruktura, jedinice lokalne samouprave su bile praktički u ovih, neću reći nekoliko zadnjih godina, u prilici da korištenjem strukturnih fondova Europske unije jedan veliki dio infrastrukture naprave iz europskih fondova, dakle ne iz svojih vlastitih proračunskih sredstava. Dakle, mogli bismo sad ovdje polemizirati zašto u nekim krajevima Hrvatske je taj novac efikasno i dobro iskorišten, u nekim krajevima nešto možda malo manje, ali ako mogućnosti nemate, onda je i teško priključiti jedan kontejner na iz sustav opskrbe pitkom vodom i sustav odvodnje. Može li se poduzeti nešto u ovom trenutku? Ne da se može poduzeti, nego se poduzima iz dana u dan. Dakle, kroz ova izvješća koje potpredsjednik vlade, kolega Medved, na dnevnoj bazi prezentira hrvatskoj javnosti, iz dana u dan raste brojka mobilnih stambenih jedinica koje se priključuje na sustav opskrbe pitkom vodom i na sustav opskrbe električnom energijom. Dakle, polako vraćamo u segmentu privremenog smještaja život u normalu, ali tamo gdje infrastrukture nema, na takvu infrastrukturu je nemoguće napraviti i priključak. Gospođo Bakšić, dovoljan odgovor ili? Ne, pa pazite, mi nemamo uopće, po svim selima nemamo infrastrukture. Znači, ali mi moramo riješiti, ljudi su se, znači, moramo to stanje riješiti. Ljudi su se koristili pitkom vodom iz bunara. Mi imamo sad tri situacije. Ili su bunari zarušeni, ili su zamuljeni, ili je voda nije tehnički ispravna, znači smeđa je. Pa mi moramo naći, znači moramo dovesti cisterne, moramo nešto napraviti da ti ljudi imaju vodu. Pa voda je osnovna za život. A onaj ko ima stoku, pa meni se danas javio čovjek večeras, znači ima 21 grlo stoke, svaki dan oni piju 2000 litara vode i šalje mi poruku, nema ni spremnih za vodu, nema ništa. Pa mi moramo riješiti, znači stoka će uginuti. Dobro, znači nije odgovor da se ne može, gospodine Horvat. Može se i uredit će se, ali ne preko noći. Dakle, slučajevi koji se prijavljuju, kolega Majdak koji je odgovoran za resor poljoprivrede, u onom prvom koraku, dakle, kroz stacionare u kojima je zbrinuta stoka, do trenutka dok se ne osposobe, odnosno ne vrati infrastruktura na adekvatni način da ta stoka se može vraćati na prostor iz kojeg je smještana u ta privremena stacionarna mjesta. Dakle, iz dana u dan život se normalizira i ovi problemi se rješavaju. Ali opet ću ponoviti, tamo gdje ovo nije riješeno zadnjih 20, 30 ili 50 godina, neće se riješiti ni kroz noć. Vidjeli ste ovdje u uvodnom prilogu kolega Đuroković ispred Hrvatskih voda i kolega Ćorić kao resorni ministar u proteklih tjedan dana tri velika ugovora. 11,4, 45, 20 miliona kuna. Dakle, država investira tamo gdje se nije do sada. Pokušavamo na određeni način promptno koliko je god moguće, ali sve su to procesi koji se moraju isprojektirati. Sustavi koji da bi se ugovorili moraju proći javnu nabavu, nakon toga doći do ugovora, nakon toga radovi se moraju izvesti. Ja se samo nadam da nitko ne misli da je to moguće od petka do ponedjeljka. Gospodine Dumboviću, kod vas je dalje pomalo usijana atmosfera, ne baš malo nego dosta. Je li se uvelo reda sada oko tog građevinskog materijala, donacija, koje građani tvrde da donacije nestaju, da se ne znaju gdje idu? Uvijek je bilo reda. Nered su napravljeni neki ljudi koji, neću reći da su zločesti ljudi, koji su jedan dio stvarno u sukobu sa zakonom i koji imaju
više kaznenih prijava. I mislim da... Ko to? Imenom i prezimenom? Pa, na koga ciljate? Pa mislim na čovjeka koji je ima najmanje 15-16 kaznenih prijava i koji se prije 3 mjeseca vratio iz zatvora. To je Ivo Vranić i njegov sin koji je direkt napao mene. I to ste prikazali vrlo u originalu šta mi je rekao. I to vam hvala što ste na jedan kulturan način i civiliziran kao Hrvatska televizija pokazali šta mi je on to rekao. I da je to na kraju prepoznala cijela Hrvatska. Ono što mogu reći da grad Petrinja je i Sisačko-moslavačka županija proživjeli 4 katastrofe. Prva katastrofa je rat, drugi je COVID i treći je potres. A četvrti je sramota. Sramota koju nikako Petrinke i Petrinci nisu smjeli upravo za te iste ljude koje vi pitate i koji su napravili toliku paniku i jednu krivu sliku o Petrinkama i Petrincima. Mi smo uveli reda, imali smo reda, nismo mi imali baš onaj red kako su se neki mislili u svojim glavama, a pogotovo i ti koji su primali iste te kamione i humanitarne pomoći gdje su ih novinari pratili. Znači, ja ne bih volio više da to bude tema. Ja bih volio da me pitate ono što je izuzetno važno, a to je da čovjek bude na prvom mjestu u gradu Petrinji. A kad govorimo i o svakom čovjeku u Sisačko-moslavačkoj županiji, da zaslužujemo onaj tretman koji trebamo imati i standarde svega onoga što smo kroz svoj život, kroz radne navike, kroz tradiciju. Mislite li da Petrinja ide prema tome? Pa jasna stvar da idemo. Malo prije prilog koji ste pustili iz Bresta. Znači, ja mogu reći ovdje otvoreno da sve zavisi od prvog čovjeka. Prvi čovjek čini razliku. A naša sredina, grad Petrinja, imamo projekat koji je već 5 godina star i prvi iz kohezije koji povlačimo 431 milijun kuna za vodovodnu mrežu i za kanalizaciju. Što znači nećemo da smo... ići toliko daleko u prošlost. Da, ali moramo reći da smo i napravili ovaj projekat u Brestu i potpisali ga i dobili sredstva. I drugi dio je magistralni cjevovod za Lekenik gdje je 100 milijuna sve skupa eura investicija koje su gotove 80%. Idemo na aktualni trenutak. Gospodine Turk, građani imaju užasno puno pitanja. Procedura je jako komplicirana, užasno velika i kompleksna dokumentacija. Ne znaju tko će, što je sa žutim naljepnicama, što je sa crvenima, što je sa zelenima, što kada se riješe dimnjaci, što kada se riješe zabatni dijelovi. Užasno puno pitanja imaju građana. Imate li vi odgovore zapravo za njih? Mislite li da postupak obnove je kako treba? Evo, ja ću prije svega to pokušati odgovoriti na pitanje iz svog rada koji je također pogođen potresom, koji je došao jednim dijelom neobičajen, ali je u pravilu riječ o, nažalost, zgradama koje su više stambeni objekti. Dakle, 80-ak obitelji iseljena, dakle, ali tako? Dakle, 199 obitelji iz nekoliko stambenih blokova. Međutim, ja ću na tom primjeru pokušati dijelom odgovoriti. Prvo, mi smo uspjeli taj isti dan kad je bio potres pronaći statičare koje su rekli da su zgrade neuporabljive u roku od sljedećih 24 sata ili 48 staviti žute naljepnice na prostor tih stanova. Nitko nije ostao na cesti. U sljedećih smo nekoliko dana mi kao grad potaknuli burzu ponude naših građana koji imaju slobodne stanove, a usput nam donio odluku da na 2 godine sufinanciramo sa 2000 kuna mjesečno najam za svaki stan koji se uzme u podstanarstvo, a grad je ponudio i odradio onaj takozvani papirnati dio. Kada smo to napravili i odradili, tada smo došli do sljedećeg koraka, a usput smo pomogli oko seljenja sami stvari, kako u nove stanove, tako i u skladišta koja su bila u tvornici Inker ili o slično. A onda smo napravili sljedeću rečenicu i zapravo mi kao grad inicirali. A to je da smo preko predstavnika stanara i sa upraviteljem zgrade inicirali postupak pripreme i izrade procjene građevinskog stanja. To je takozvani temeljni, to je detaljni pregled. I svi naši stanovi i vlasnici stanara su to dogovorili, pristali, odabrali one koje rade detaljne preglede, a grad se ponovo stavio i rekao
vi to nećete treba platiti iz pričuve sami stanara, nego će to platiti grad, ako nam država vrati, dobro, ako ne, ne, ali smo htjeli dobiti na tempu. Dakle, sinergijom lokalne uprave i sinergijom države možemo doći do boljeg rezultata. Je li ovih sada 100 obitelji zna apsolutno jasno što im je dalje činiti? Ovoga trenutka znaju što je činiti, a to je da procjena i detaljni elaborat će pokazati stanje zgrade, a nakon toga ide projekat. Dakle, ili obnove ili rušenja, naše su zgrade imaju žute naljepnice i mi ćemo do kraja mjeseca svibnja imati te detaljne preglede gotove. Nakon toga ide onaj drugi dokument, a to je dakle projekat konstrukcijske obnove, ako se ide u obnovu. To je sljedeća dva mjeseca i mi vjerujemo da negdje tamo do mjeseca rujna bi za ovaj potres koji se zadnji dogodio mi imali spremne papire za postupak koji ide dalje. I još nešto smo dogovarali i upravo sa gradskim stambenom, da ne čekamo državu i fond za pokretanje tih postupaka, nego da kroz povećanje pričuve, s jedne strane, kroz kredit gradskog stambenoga, što je moguće promptno i prije se ide u obnovu, kako bismo, imajući u vidu ogromnu broj objekata koje se obnavljaju, bili ti koji u tome na neki način prednjačimo. Gospodine Horvat, rekli ste danas da je prvih 15 odluka o zahtjevima za obnovu potpisano i otišlo u fond za obnovu. Nisam to rekao danas. Nego? To sam rekao prekjučer. Dobro, prekjučer. Koji projekti, koji objekti? Dakle, ja sam izrekao ono iza čega stojim. Da je u ponedjeljak potpisano prvih 15 odluka koje smo poslali prema fondu. Dakle, ja ne tvrdim, za razliku od nekih, da je ovaj proces užasno težak, jer kad to netko tvrdi, onda bi trebao dati i podlogu po čemu je to proces gdje dođete na mjesto gdje se predaje zahtjev sa osobnom iskaznicom i riješite prvi korak, odnosno taj prvi veliki dio svog problema. Predate zahtjev. Nakon toga generira se jedan proces koji je sada... Građani kažu da to nije baš tako jednostavno, da je vrlo kompleksna dokumentacija. Ja se ne slažem ni s vama ni sa građanima jer smo to maksimalno pojednostavili, a dokaz tome su i naši mobilni uredi koji su u proteklih 3 tjedna zaprimili preko 5,5 tisuća uredno predanih zahtjeva. Dakle, ako tvrdim da je sustav danas posložen na način da osobna iskaznica je dovoljan verifikator za predaju zahtjeva, onda odgovorno iza toga stojim. Zbog čega? Zbog toga jer sve ostalo se događa u pozadini priče, rade djelatnici ministarstva, prikupljaju svu potrebnu dokumentaciju do generiranja odluke, odnosno prava građaninu na određeni vid obnove, a nakon toga dolazimo u segment ili pojedinačne obnove na koju građani imaju pravo ili na jedan sustavni organizirani proces koji na jednom prostoru, a to je grad Zagreb, Krapinsko-Zagorska i Zagrebačka županija, jedan dio posla radi fond, na prostoru Sisačko-Moslavačke, Karlovačke i dijelu Zagrebačke županije to radi Središnji državni ured. Dakle, u ovom trenutku građanima je potpuno svejedno da li će ministarstvo odluku slati prema fondu, odnosno prema Središnjem državnom uredu, jer će sve potrebne informacije u trenutku početka samoj konkretne obnove dobivati od tih institucija koje su u stvari ustrojene zbog toga da bi napravile ovaj operativni organizirani posao. Kojih je prvih 15 dobilo tu čast da budu prvih 15? Pa ne znam sad točno imenom i prezimenom, ali toliko sporna jedna lokacija koja ima kućni broj 101 je riješena, razriješena. Dakle, danas sam potpisao... Riječ je o Zagrebu, je li danas tako? Sam potpisao, čini mi se, dodatnih 38 odluka. Koja je točno brojka, odnosno s kojom ćemo brojkom zaključiti ovaj tjedan? Stambeni objekti, poslovni objekti? Dakle, radi se prvenstveno o stambenim objektima, radi se i o obiteljskim kućama i o više stambenim zgradama. U Zagrebu. U Zagrebu. Gospodine Lovriću, već ste se dotaknuli na početku toga dijela da stambeni dio zapravo ne ide dobro. Je li poražavajuće da godinu dana nakon potresa ljudi su podstanari ili žive u kontejnerima? Pa ili su podstanari ili žive u kontejnerima ili žive u privremenom smještaju u hostelu Arena. To je realnost. Nažalost, da je zakon ranije donesen, vjerojatno bi ranije krenula obnova. No sad, mislim da deplasirano je puno o tomu govoriti. Nadamo se da nećemo ostati na 15, da će to ići što je moguće brže, ali i zakoni, prateći dokumenti, neki su doneseni prije nekoliko dana, su zaista kasni. Trebalo ih je po meni donijeti puno ranije, ali Bože moj, ono što je tu trenutno je takovo, želimo i nadamo se da će fond proraditi u onoj svojoj punini i da nećemo više čekati tako dugo na potpisivanje
tisuća odluka u biti, jer samo na grad Zagreb u posljednja dva mjeseca pruža pomoć građanima oko prikupljanja dokumentacije. Na 8 lokacija se nama do sada obratilo negdje oko 1800 građana koji su dobili pomoć. A znamo da je u Zagrebu pregledano negdje oko 21.000 objekata i da zaista, odnosno stambenih jedinica, da zaista će biti jako puno zahtjeva i obiman je posao. Nema otvorenih pitanja oko postupka obnove, procesa, dokumentacije? Trenutno nema. Nema. Mi, doduše, u gradskoj upravi smo zajedno sa stručnjacima sa 12 fakulteta instituta razvili jedan model cjelovite urbane obnove koji ćemo prezentirati u ponedjeljak i utorak na konferenciji koju organizira i vlada i građevinski fakultet. Paralelno smo se bavili tim jednom strateškom odrednicom kako Donji grad obnoviti na razinu koju zahtjeva kvaliteta života u 21. stoljeću i ona kvaliteta koju Evropa zamišlja kada govori o novom Bauhausu evropskom kada je u pitanju kvaliteta stanovanja. Što vi možete reći građanima? Kad mogu očekivati da će biti u svom domu? Što se tiče privatnih kuća i stanova, ja samo mogu reći ono što je grad Zagreb kao jedinica lokalne samouprave učinio, da je učinio jako puno, da je recimo 5000 građana potpomognuto sa građevinskim materijalom, da je negdje oko 550 građana. Dobilo financijsku pomoć i niz drugih aktivnosti. Međutim, grad Zagreb ne može govoriti o povratku stanara u njihove domove jer je to u nadležnosti Fonda za obnovu, sukladno zakonu. Nažalost, grad Zagreb tu može pružati logističku pomoć, ali ne može odgovarati za rad fonda. Gospođo Bakšić-Mitić, kada gledate ovo sve skupa na primjeru Zagreba, koje su prve misli koje vam padaju na pamet? Da to se kod mene neće riješiti još jako dugo. Da, pazite, Zagreb je tu naš glavni grad, to je skroz druga. A šta će biti kod nas? Mislim da će se ljudi svi iseliti. Pazite, i to je žalosno, 25 godina, 30 poslije rata, mi nemamo infrastrukture po selima, nemamo javne rasvjete, nemamo ništa, nemamo odvoz smeća. Što očekivati onda od obnove? Mislite da se to može sada riješiti sve skupa? Pa ja se nadam da hoće, ali ako se bude čekalo godinu dana i ako ljudi do jeseni ne budu bilo kako zbrinuti u nekakvim drvenim kućama ili montažnim, mislim da će kraj moj biti mrtav. Može li to biti do jeseni, gospodine Horvat? Pa ne znam, moram priznati da sam vrlo neugodno iznenađen sad ovom retorikom koju imam priliku čuti. Pa ko je u ingerenciji graditi sustav javne rasvjete? Država. Tko je u ingerenciji osigurati opskrbu pitkom vodom? Država. Tko je u ingerenciji graditi ne samo u Glini, nego i nekim drugim krajevima lokalne nerazvrstane ceste? Država. Pa država je u ovih zadnjih 7 godina osigurala 10,7 milijardi eura europskog novca za upravo ovakve projekte. Pa gdje su? U nekim krajevima su napravljeni i neki krajevi sa takvim projektima nemaju nikakvog problema. Pa ja pozivam i one krajeve i one općine i gradove koji se nisu naučili povlačiti sredstva, a pred nama je 24 milijarde. To nije li tamo gradonačelnik isto član HDZ-a ili? Danas je pred nama 24 milijarde eura europskog novca koji moramo pokoristiti do 2027. Ako do dana današnjega nismo izgradili lokalne vodovode, evo nam prilike. Počnite projektirati. Tko je onda kriv? Lokalna uprava ili država? Pa ne znam. Mislim da je kriva i lokalna uprava, ali ja bih voljela da ministar Horvat dođe malo da posjeti moj kraj, da posjeti Glinu i da malo prođe kroz sela i da vidi kako to izgleda sve. Ja sam vam, poštovana zamjenice, u tom kraju 3 puta tjedno. I nisam naišao na nijednu novu asfaltiranu cestu, na nijednu infrastrukturnu investiciju i pitam se gdje su. Da, gdje su? A novac vam je danas najmanji problem. Ako je novac problem, što ćete sada napraviti, gospođo Bakšić-Mitić? Pa, pazite, ja kao zamjenica gradonačelnika nemam nikakve ovlasti. Vi vidite i svi znaju da ja 3 godine volontiram, da ne kažem kao neka gerila, da nastojim znači napraviti nešto. Spojili smo struju, ljudi koji 25 godina nisu imali struju tamo gdje nije bilo mogućnost niskonaponske mreže, tu smo stavili solarne panele. Pazite, to se nije smjelo desiti da 20 i ho-ho-ho godina poslije rata, da ljudi nemaju struju. I da cijelo selo jedno na području grada Gline uopće poslije rata nije uvedeno struja i da se i zadnji stanovnik prije 2 godine od tudi selio.
Gospodine Dumboviću, centar Petrinje, povijesna stara jezgra, više zapravo u principu ne postoji. Ruši se polako sve redom. Ništa se ne čuva. Je li to pravi put? Pa gledajte, pravi put onaj koji je najbrži put i pravi put onaj koji nema jako puno procedura. I pravi put ako mi uspijemo kroz Ministarstvo kulture stvoriti one uvjete novog grada, grada koji je izgledao, znači, po uzorima, možemo reći, mnogih gradova u Europi koji su proživili sličnu katastrofu, da grad bude na novim temeljima, strogi centar grada i da grad ima jedan novi faksimil. Mislim da u tom dijelu možemo napraviti iskorak. Mislim da ono što u ovoj obnovi o kojoj sad pričamo, trebamo si postaviti pitanje koje smo si trebali postaviti 95. koje smo se vratili na ratom razrušeno područje. A to je da smo radili obnovu u kućama, a da nikada nismo radili u gospodarskim objektima. U svim ovim milijardama koje smo ovdje spominjali, niko, pa čak ni premijer, nije spomenuo nigdje gospodarstvo, malo i srednje gospodarstvo, jedne od najsamostalnijih ljudi koji su sad ostali bez svoje imovine, kako će se oni namiriti i da li će isto kao što su poslije Domovinskog rata bili prepušteni komercijalnim bankama, a nikada jednom određenom fondu ili HABOR-u. A HABOR je poslije Domovinskog rata imao kamatu na našem području između 11 i 13%. To svi znademo. I kada su nas iskamatarali sve, a u stvari smo onda poslije obnove silne, ostali i bez građevinske operative iz razloga što su mnogi čekali i po 6 mjeseci svoj novac i nisu ga u stvari imali na vrijeme, sa cijenama koje su bile katastrofalne i gledajući operativno sve građevine, građevince, nisu dočekali upravo evropske fondove i evropsku priču. I mi se možemo sad samo nasloniti na neke koji će nam doći eventualno, a danas u Petrinji, u Glini, ne možemo naći vodoinstalatera da bi kontejner spojio ljudima za vodu. Evo upravo pitanje za gospodina Turka. Dakle, podaci su prema procjenama HGK da u ovom trenutku u Hrvatskoj za obnovu nedostaje 100.000 građevinskih radnika svih profila. Jeste li možda, s obzirom da ste već poduzeli neke konkretne poteze o kojima ste nam pričali ranije, jeste li možda pokušali već tražiti i razmišljati hoće li biti dovoljno građevinske operative za sve to što treba u Hrvatskoj napraviti? Sigurno je da je, kao što je ministar rekao, nakon ovih 11 milijardi u ovom mandatu, dakle 2014-2020, 24 milijarde eura, ogroman i veliki izazov. Neosporno je da će po meni doći do uvoza radne snage kada govorimo o kapacitetima, a napose u građevinskom sektoru koji te poslove mogu ili trebaju napraviti. I jasno je da dio prostora Hrvatska u svojom propulzivnošću ima manje problema, a neki drugi dio Hrvatske ima više. Opet ću reći ovdje kod nas, nama se također dogodilo u ovom trenutku da nam je jedna osnovna, velika osnovna škola na svu sreću ne statički uništena, ali građevinski. Mi smo uspjeli u roku od 7 dana u skraćenom postupku za 1 milijun kuna obnoviti školu, ali znate sa kim? Sa domaćom građevinskom operativu iz Zapriškog kraja. Dakle, tvrtke koje su etablirane, koje su radile na uređenju nove dvorane, su napravili ovaj projekat koji je danas bio vezan na obrazovanje, a ono je jako, jako bitno. Ljudi, odnosno zaposleni struka, napose građevinske, veliki izazov u vremenu pred nama. Gospođo Bakšić, kada smo hodali po Banovini u svih ovih mjeseci i kada se govorilo o posljeratnoj obnovi, tada smo čuli od mnogih da se tada, da su se tvrtke osnivale doslovno preko noći i odmah gasile nakon obavljenog posla, da to bi jedan dio problema. Je li se toga treba bojati i sada? Pa, znate što, sigurno se treba. Ja nisam uopće za klasičnu gradnju koja će biti dugačka i spora. Više sam za montažne kuće i drvene kuće, a i ljudi koji su doživjeli potres u ovim zidanim kućama uopće više ne žele takve kuće. Gospodin Horvat, je li se razmišljao o građevinskoj operativi? Tko će obaviti sav taj silan posao koji nas čeka? Dakle, jedna stručna koordinacija koja se ponedjeljkom poslije podne u kontinuitetu svaki ponedjeljak događa i koja u ovom trenutku će se i formalno ustrojiti kao jedno stručno povjerenstvo koje će napraviti dodatak programu mjera. Ključna odrednica koje će biti mogućnosti i načini gradnje kojima ćemo ići i na Zagrebačko, ali i na prostor Banovine. Dakle, samo jedna kratka napomena i ispravak bezbroj netočnih navoda koji su danas ovdje izrečeni. Dakle, nemojte se bojati.
sve ono što je pojedinačno kulturno dobro i svi oni centri gradova, urbanih sredina koji imaju određenu kulturnu vrijednost, konzervatori su napravili svoj posao i prije nego i jednu zgradu uklonimo, i konzervatori, ali i ovlašteni projektanti, napraviti će elaborate kojima će točno biti dokumentirano kako je na tom prostoru nešto izgledalo u trenutku kad smo zatekli ili došli na tu katastarsku česticu, odnosno kako ćemo ostaviti u trenutku kada očistimo taj prostor i damo priliku geotehničarima, jer smo svjesni činjenice da dolazimo na jedan prostor koji se danas trese. Dakle, doći na prostor Banovine i osigurati kvalitetnu protupotresnu gradnju nije baš toliko elementarna stvar kao što netko misli i kao što se zavarava hrvatska javnost. Pukneš prstom, mjesto kućice sutra na terenu. Dakle, uz to što smo i prostorne planere uključili u ovaj proces i ispravit ćemo nešto što je povijesno napravljeno krivo na Banovini i nije uređeno. Dakle, sve ono što ćemo ukloniti, uklonit ćemo sustavno na temelju elaborata, napraviti dokumentiranu digitalnu arhivu kada nas netko bude prozivao za 5 ili 10 godina da možemo svakom staviti na stol na podlozi čega je prvotno uklonjeno ovih 540 objekata koji prijete zdravlju i životima ljudi, a nakon čega je onda uklonjeni izvjesni broj objekata za koje cijenimo da će biti negdje između 5 i 5,5 tisuća, dakle izradom projektne dokumentacije, jer uklanjanje je dio građenja. Pri kraju smo emisije, gospodine Horvat, moramo ići dalje prema komentarima. Kao što imamo projektnu dokumentaciju za građenje, moramo napraviti projektnu dokumentaciju za uklanjanje. A tek onda projekte za konstrukcijsku i cjelovitu naši gledatelji na pitanje koje smo im postavili, što očekuju, koji bi se problemi mogli pojaviti tijekom postupka obnove. Boško Drmić, administracija i nepotizam. Koliko će razorna biti obnova, zavisit će od apetita pojedinaca, bliskih lokalnoj upravi. Ništa novo, ništa strano. Žarko Mula, najveći problem su spora administracija, zatim obnova povijesnih zgrada pod zaštitom Ministarstva kulture. Rudica Maraković, najveći problem bit će pravilno kanaliziranje sredstava kroz prepletene mreže korumpiranih izvođača radova i njihovih političkih pokrovitelja. Vladimir Krušić, najveći problem u obnovi razrušenih područja bit će nedostatak kvalitetnih majstora svih struka. Marijan Žlibar, u Zagrebu će jedan od većih problema biti dokaz o vlasništvu nad nekretninom. Ana Marija Stanić, treba jasno napraviti distinkciju između obnove Banovine i Zagreba. Troškovi su veći u Zagrebu, bitno je također objasniti ljudima za što se isključivo može koristiti fond solidarnosti, jer ovako zvuči da je ovo novac za kompletnu obnovu, a nije. Siniša Strčić, 2065. očekujem emisiju na istu temu s istim naslovom. Nadamo se da baš neće biti 2065. Idemo prema kraju emisije. Izvolite, gospodine Naši Lovića. Gledatelji su pogodili dvije bitne teme. Žao mi što nismo malo više o njima govorili i o namjeni sredstava Fonda za solidarnosti. Ali mogu samo iznijeti jedno iskustvo. Mi godinu dana raspisujemo javne natječaje za izvođače radova. Prosječno nam se javlja negdje oko 8 izvođača. Na nekim objektima smo imali i 12 i 13. Prema tome, trenutno nije nedostatak građevinske operative. Trenutno. Da li će biti kad u punom zamahu? Međutim, ovu proteklu godinu, kako smo mi intenzivno obnavljali, o čemu sam govorio, nismo vidjeli nedostatak i uglavnom su, u biti sve su to što tvrtke iz grada Zagreba, ali iz šireg okruženja. Prema tome, za sada ima dovoljno operativa, ima dovoljno zainteresiranih firmi, više nam fali projekata i evo potpisanih odluka ili rješenja. Hvala vam lijepo, gospodine Dumboviću. Petrinja, kako dalje? Pa, gledajte, ono što treba raščlaniti neke stvari i dati do znanja, da ono što trebamo na brzinu napraviti i odmah sutra, da preusmjerimo ono što je prirodno bogatstvo našeg kraja, naše Banovine, a to je drvo. Imamo drvnu industriju i mislim da ubrzano možemo sami stvarati za sebe svoj vlastiti proizvod, a to je drvena kuća, koja bi sigurno bila u prioritetu da ih lagano svaki dan proizvodimo i da kroz taj finalni proizvod i kroz sve one, možemo reći, kubike i kubike koji nama prolaze kao poluproizvodi i sa svojom sirovinom i sa svojim bogatstvom kao jedno bogat kraj razvijamo, u stvari razvijene, a mi ostavimo na razvijenim. Sa gospodom pročelnikom, trenutno u Zaprešiću je negdje oko 1 milijarde kuna raznih investicija iz Europe, iz svugdje, dakle i naših lokalnih izvora. I moram priznati, na svaki se javio danas 5 do 10 izvođača na javnu nabavu. Dakle, to su visoko organizirani tehnološki poslovi
koji na neki način prolaze i dolazi do pitanja struke i ima ljudi. I kad sam već evo, dobio priliku, a vidim da je kraj, kratko, molim vas. Zahvalio bih samo svim mojim sugrađanima koji su zaista u volontiranju u ovom vremenu dali sve od sebe da bi za Preščanima činili dobro. I svakako zahvaljujem svim mojim sugrađanima koji su potaknuli da skupimo i humanitarnu pomoć za naše sugrađane u Zaprešiću preko pola miliona kuna koje smo upravo dali podijelima. Gospođo Bakšić-Mitić. Evo, ja podržavam gospodina Dumbovića i mislim da je rješenje na Baniji drvene kuće. Bogati smo drvetom i tu sve drvene kuće koje su bile na Baniji na pravim temeljima su ostale u ovom potresu čitave. Hvala lijepo, gospodine Horvat, drveno. I drveno i ini drugi modeli montažnog i klasično zidano, sve će to biti u pogonu rekonstrukcije i obnove i izgradnje novoga. Prvenstveno snimljen potencijal hrvatskog kapaciteta. Vidjet ćemo da li ćemo moći samo hrvatskim, bude li potrebe. U mogućnosti smo angažirati i pozvati i nama susjedne zemlje da nam u obnovi pomognu. Ali ono što je činjenica, podnesti zahtjev danas nije teško. Dokaz toga je 5.500 prikupljenih zahtjeva u Sisku, Petrinji, Glini. Ako to možemo na tom prostoru... Koliko ih je u Zagrebu? 870. Zašto tako malo? To je pitanje. Dakle, nemojte hrvatsku javnost, pogotovo ne građane Zagreba, plašiti sa kompliciranim procedurama. Poštovani Zagrepčanci i Zagrepčanke, uzmite osobnu iskaznicu, dođite u infocentar preko puta Sheratona, da vam ne govorim koja je to ulica i kućni broj. Vrlo jednostavno podnesite zahtjev i proces obnove će se ubrzati. Hvala vam lijepa, držimo vas za riječ, pogotovo da će se proces obnove ubrzati. Hvala vam svima što ste bili gosti Otvorenog večeras. Hvala vama, dragi gledatelji, ostanite naravno i dalje uz programe Hrvatske radio televizije.